Selam alejkum, kome se danas mogu obratiti kada želimo šerijatski odgovor na neki problem u svakodnevnom životu? Znači, onim ljudima koji na prostorima gdje živimo, znači tumače vjeru i vraćaju se na izvore vjere i uzimaju znanja, znači ispouzdani izvora. Moramo poznavati u svojoj regiji ko je taj ko slijedi pravi pravac. I osjetimo, ako neko svojim djelovanjem i bitisanjem dokaže da živi u skladu sa islamskim propisima, da je sticao šerijsko znanje, ima predspozicije koje nam govore da takva osoba neće reći što nije prethodno, znači uzeo od učenih ljudi, elhamdulillah da smo u periodu kada imamo na terenu one koji stiču ispravno šerijsko znanje, iako u malom broju, ali naše je da tragamo i da pitamo ko su ti koji žive na ovim prostorima, koji ispravno tumače Kur'an, koji sebi ne dozvoljavaju bid'ate i novotarije, pa da o takvih uzimamo i pitamo. Svaki onaj koji je sklon novotarijama i nečemu što nije utemeljeno na Kur'anu i sunneta, onda dužni smo izbjegavati takve, a tragati one koji dosljedno slijede sunnet poslanika bez i koji su sticali znanje na izvorima vjere, pod šartom, znači, da su se po povratku iz Medine i drugih mjesta ostali dosljedni tom učenju, a Allah subhanahu wa ta'ala, ako tragamo istinski za znanjem u svakom vremenu, otvara nam srce da možemo, inshallah ta'ala, upitati i saznati naći onoga koji će nam dati odgovor.